Županjska gradska blagajna u 2017. godini trebala bi težiti 34 milijuna kuna. Iznos je to koji je planiran u proračunu za iduću godinu, a unatoč nekim primjedbama oporbe dobio je zeleno svjetlo. S obzirom na porezne izmjene, prvi rebalans očekuje se već u siječnju jer je proračun planiran na osnovu postojećeg stanja. Vijećnici su razmotrili i informaciju o obavljenoj reviziji koja je uz tek jednu primjedbu ocijenjena pozitivno, no svemu je uobičajeno prethodio aktualni sat. A ovoga puta na aktualnom satu uz ona već ustaljena pitanja vezana uz komunalnu infrastrukturu, vijećnici su otišli korak dalje, te im je tema bilo i vrijeme adventa. Kako teku pripreme oko manifestacije Advent u Županji ili Zimska bajka koji se po prvi puta održava u našem gradu? Grad Županja je raspisao javni poziv gdje se javila sa programom detaljno razrađenim udruga Urban Fest iz grada Županje i tako da su oni potpisali ugovor sa gradom Županjom o organizaciji, odnosno suorganizaciji toga događaja, koji će se odvijati u razdoblju od 17. prosinca do dočeka nove godine. Sve udruge u gradu bit će uključene u program vezan uz vrijeme adventa. Hoće li ove godine biti organiziran malo nogometni zimski turnir u organizaciji rukometnog kluba, bilo je također jedno od pitanja. Što se tiče rukometnog kluba Županja, on ga više neće organizirati jer je takav zaključak izvršnog odbora. Razlozi su financijske naravi jer su se promijenile neke okolnosti. No ipak, tako je bar najavio županjski gradonačelnik, ljubitelji malog nogometa ne trebaju gubiti nadu jer su u tijeku pregovori s jednom od udruga koja bi trebala preuzeti organizaciju. A da se sve vrti oko novca i da ga kronično nedostaje, vidjelo se i tijekom rasprave o proračunu za 2017. godinu. 34 milijuna kuna težak proračun za gradonačelnika je realan i ostvariv, za oporbu ne. Moram reći da smo mi 2015. godine izgubili cirka 2 milijuna 800 kuna od poreza na dohodak, a pred nama su nove porezne promjene koje nam mogu doneti i, kažem, i boljeg i lošeg. Mi ga planiramo na osnovu postojećih informacija, postojećih pravila. Ne isključujemo mogućnost da rebalans proračuna bude u prvom mjesecu, da budemo znali u kojem smjeru idu porezni prihodi. 2008. godine proračun grada je iznosio negdje oko 50 milijuna. Danas je on duplo manji, što znači da imamo stanovitih problema. Probleme predstavnici najveće oporbene stranke vide u stavki proračuna koja se odnosi za kreditno zaduživanje za rekonstrukciju jedne od županjskih ulica. Dići kredit na kredit za uređenje ulice prema Savi sigurno nije odluka jednog domaćinskog proračuna koji bi trebao voditi brigu o svojim građanima. Oporba je postoji da kritizira vladajući. Ja sam to ispod puta rekao. Grad Županja, ako želi neku investiciju, više od 1 milijun kuna napraviti, bez kredita ne može. Stoga za Miličevića nema dvojbe, jer, kako je ustvrdio, prihodi ostvareni iz komunalne naknade nisu dostatni za takav jedan projekt. Uostalom, to nije usamljen slučaj. Podsjetimo da su tako rekonstruirane i ulice Mažuranićeva i Petra Svačića. Povuci, potegni, kako to obično i bude, no na kraju proračun grada Županje za 2017. godinu je usvojen s većinom glasova. 11 vijećničkih ruku podignuto je za, a 4 je bilo protiv predloženog proračuna. Dodajmo još kako je proračun grada za 2015. godinu dobio pozitivno mišljenje revizije uz tek jednu primjedbu.